Lovačka kuća Jama u selu Tići obnovljena je od temelja. Uz objekt su postavljene nadstrešnice s pečenjarom te stolom i klupama za smještaj 30 osoba. Nova lovačka kuća lovcima puno znači. Mi do sada smo bili možda jedno od rijetkih društava koje nije imalo kućicu, dakle gdje smo mogli se družiti, dakle sada ćemo imati svoj kutak gdje ćemo moći, ta kućica će se koristi i za u turističke svrhe, znači moći ćemo primati goste. To je potrebno jer ovdje je ova sekcija, jer imamo dva lovačka društva. Jedno lovačko društvo, a dva lovišta. Ovo je Jelenski jarak koji nije imao do sada objekta, lovačkog objekta, a to puno znači za sakupljanje lovaca i tako. Sredstva za uređenje kućice lovačko društvo Jelenski jarak dobilo je putem natječaja Primorsko-goranske županije. Na ovom mjestu je bila jedna 40 godina stala jedna lijepa mala lovačka koliba koja je imala dušu, koja je puno toga lovcima priuštila. Nažalost, radi ove surove i vegetacije i ove goranske klime, ona je bila derutna, rušena, pa smo evo nekako smatrali da je bi bilo vrijeme da se popravi. Na mjestu toga je izrađena jedna nova lovačka kućica. Lovačko društvo Jelenski jarak je stvarno jako vrijedno i ima dobre programe. I ne samo to, nego ima i dobre vlastite prihode i oni učestvuju sa svojim sredstvima, tako da je onda nije teško uskočiti s onim što su namjenski novci za lovozakupnine. Osim vlastitih prihoda, lovci su u uređenje kućice uložili i vlastiti trud i slobodno vrijeme. Isto vrijedi i za uređenje lovačke streljane za trap, koja je svečano otvorena prvim hicima iz lovačke puške. Naše lovačko društvo ima dvije ekipe već nekoliko godina. Imamo dosta jako tradiciju lovnog streljaštva. Sudjelujemo na svim mogućim manifestacijama županijskim. Imamo reprezentativce Hrvatske u lovnom streljaštvu. Tako da smo konačno nakon 70 godina evo dobili svoju streljanu za lovni trap. Ona će koristiti znači, za popularizaciju ovoga sporta. Realizacijom i jednog i drugog projekta vrlo je zadovoljan i gradonačelnik Vrbovskog. Lovstvo, ja smatram da je to jedna grana djelatnosti koja bi ipak trebala doprinositi ne samo lovstvu kao takvome, nego da se tu ostvaruju i znatni prihodi kako bi se oni mogli dalje ulagati u obnovu ovakvih objekata. Naravno da je to dobro da ovakvi objekti postoje, da oni jesu, ali velim ne samo radi lovaca, nego da to bude i jedna šira djelatnost. Za ove projekte lovačkog društva Jelenski jarak Primorsko-goranska županija osigurala je preko 120 000 kuna.